Hvala lijepa potpredsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege. Ovaj tjedan smo već govorili o katastrofalnom stanju u nogometu i u sportu općenito, a evo jučer smo saznali neke nove podatke za koje mislim da bi javnost trebala znati jer se ti podaci dakle pokušavaju sakriti. Naime, jučer je na njemačkoj televiziji WRD objavljen film, dokumentarni film koji se zove Slučaj Mamić, koji objašnjava na koji način se iz hrvatskoga nogometa izvlače novci i tko je u sve to umiješan. Konkretno, jedna obitelj u Hrvatskoj osnovala je fiktivnu tvrtku u Švicarskoj, ta tvrtka zove se Ra Sport Management. Preko te tvrtke prebacivani su novci na račune u švicarskim bankama, da bi nakon toga sa tih računa novac bio prebacivan na off-shore račune u Belize, Panamu, Dubai, Hong Kong i Kingstown. Radi se konkretno o stotinama milijuna kuna, a neki kažu da se u cijelom poslu vrti i više od milijarde. Švicarci koji su vrlo iskusni u ovakvim istragama, koji su između ostalog istraživali i njemački nogomet i dakle puno veće zemlje nego Hrvatske, kažu da su šokirani razmjerima pranja novca u kojem su bili suočeni i da im je bilo vrlo teško objediniti istragu jer je bilo toliko pravaca toga izvlačenja novca da je to bilo jednostavno vrlo teško za pohvatati. Ono što je posebno važno za naglasiti je činjenica da se u filmu direktno iznosi optužba da je ovo pranje novca dozvoljeno zahvaljujući političkim strukturama HDZ-a, konkretno predsjednice Republike, što su doista zastrašujuće optužbe na koje bi netko morao reagirati. Kao što znamo, u Hrvatskoj se ovo stanje zataškava na način da je zbog ovoga svojedobno smijenjen čak i ravnatelj sigurnosno-obavještajne službe. Svi znamo za aferu početkom godine zvanu Lozančić. A isto tako vidimo da se vrše napadi na Povjerenstvo za sukob interesa s obzirom da i ono pokušava svojim slabašnim alatima koje ima na raspolaganju rasvijetliti što se tu točno dogodilo. Žalosno je da znamo, znači ono što sigurno znamo da je do sada već podignuta pravomoćna optužnica za utaju, odnosno krađu 116 milijuna kuna iz Dinama i 12 milijuna kuna oštećenja proračuna, dok istovremeno gledamo kako taj isti Dinamo, ako hoćete grad Zagreb, nemaju pošteni stadion, oni nemaju pošteni stadion. Pazite, jedini grad u Europi, a možda i na svijetu koji nema pošteni stadion je Zagreb, i da istovremeno klubovi iz malog albanskog gradića Korča napucavaju taj isti Dinamo ko staru kantu. Da niti jedan jedini hrvatski klub ne može prezimiti u Europi već godinama. Nije li to dakle doista jako loša poruka da u nekakvoj djelatnosti kao što je sport, kao što je nogomet, koja bi trebala biti idealna, koja bi trebala biti savršena, koja bi trebala biti opće ljudska i opće humana, mi imamo dakle takav kriminal da se nad njim zgražaju čak i zemlje koje su članice Europske unije poput dakle Švicarske, odnosno države Europe razvijene, ne samo članice. Dakle, ne znam da li ste pratili ove ankete, doduše neslužbene koje se pojavljuju u medijima, 90% hrvatskih građana, 90% traži da se ovo stanje pod hitno raščisti. Vjerujem da jako velika većina članova HDZ-a želi da se ovom stane na kraj. A mi istovremeno sada već unaprijed znamo, svih 151 zastupnik unaprijed zna kakvi će biti izbori u HNS-u, tko će biti predsjednik, kako će se ponovno dijeliti novac i zaista je jako žalosno da od 21 vijećnika HNS-a čak 11 su članovi HDZ-a. 11 su članovi HDZ-a što znači da sav kriminal koji postoji u HNS-u može se pripisati jednoj jedinoj stranci. Niti jedna druga stranka, niti jedna u Hrvatskoj nije prisutna u Hrvatskom nogometnom savezu. Prema tome sve ove optužbe koje su izrečene, a izrečene su ne od moje strane, nego od strane nezavisnih istražitelja i nezavisnih medija, tiču se dakle vas gospodo. Molim vas da radi spasa ugleda hrvatskog sporta i Hrvatske države općenito hitno poduzmete mjere da se ove stvari raščiste i da javnost sazna što je istina. Hvala lijepa.